Mnoštvo vjernika ispunilo je svetište Svetog Leopolda Bogdana Mandića u Zakučcu, pored Omiša, kako bi proslavilo blagdan ovoga sveca. Svetu misu preslavio je nadbiskup Splitsko-Makarski u miru Marin Barišić. Njegov život je prolazio tiho, neprimjetno kao sjena. Kao sjena. Ali, braće i sestre, ta sjena je postala jako svjetlo mnogima u njihovoj tami, u njihovom nevolji, jadu. Imao je veliko srce, veliko uho. 10 sati i više dnevno je sjedio, slušao, ispovijedao. I kako je ispovijedao? Milosrdno, ne obred, evo što treba svećenik učiniti, uživljeno, bio je sakramenat Božjega milosrđa. A u ovom svetištu svojim molitvama vjernici mu se utječu godinama. Na ovom slikovitom mjestu u kamenoj litici Mosora nalazi se također i njegov kip, a nekoć iskopani tunel danas je kapelica koja čuva svećeve moći. Poslije Domovinskog rata mi smo htjeli zahvaliti Bogu na izvaljavanju pobjedi. Štovali smo i znali smo da sveti Leopold vuče korijene iz Zakurca. Zapravo njegov djed Nikola je išao u Herceg Novi kao filanca. I tamo se oženio Mando Carević, ali je pradjed mu Nikola je živio i umrao u Zakurcu i pokopan je čita sa crkovnim knjigama. Od prvih dana pa do danas ljudi ovamo svakodnevno navraćaju i pronalaze razne milosti za kojih nema drugog objašnjenja od toga da su zadobivene upravo po zagovoru ovog sveca. Ja sam to nalazio hodočasnike koji su molili do kasno u noć. Ja sam joj ostavljao otvorena vrata da mi ključ ostao na portirnici u hidroelektrani Zakučac. I jedan ću vam slučaj ispričati, tu su bile 3 mlade djevojke koje su molile za svog kolegicu koju je imala rak na mozgu, koju je magnetska rezonansa pokazala da ima rak na mozgu. Oni su tu molile do kasno uvoće jer sutra dan trebala biti operacija. Hirurg plastični, to je bio Josip Paladino, je prije operacije zahtijevao ponovo magnetsku rezonancu na mozgu. I narodska stvar da se magnetska rezonansa napravila, kad je došao on, vidio je da uopće nema ti tumor maligni koji je bio na mozgu, jednostavno nestao. Lik svetog Leopolda Bogdana Mandića oduševljava mnoge ljude. U ovo mjesto dolaze mu se moliti iz svih dijelova Hrvatske, ali i izvan nje. Svi oni tu pronalaze odmor vlastitoj duši, ali i novu snagu za svakodnevnicu. Sveti Leopold mi je u srcu. Molim se njemu za svoju obitelj. Imam 5 dice, 6 unučade i sad 2 na putu blizanaca. I za nje se molim svetomu Leopoldu. On je mali, ali veliki. O njegovoj veličini svjedoče brojna svjedočanstva o kojima se moglo čuti još iza njegova života. Oni koji su mu dolazili na ispovjed, po njegovim rukama bili su odriješeni od grijeha, ali i u životnim teškoćama pronalazili su novi smisao. Puno ima pepela u našem životu. Sve je to potrošno, sve je to izgorilo, nije trajalo trenutak i ostaje zapravo pepeo. Ali iz tog pepela dati čovjeku vijenac, da se može ustati, da može vidjeti život drukčijim pogledom, dati mu ulje radost umjesto žalosti, pjesmu umjesto očaja. E, to je bila njegova ruka i to je bilo njegovo srce. Jedna ruka koja je bila bliska, ispružena svakom čovjeku, grešniku, jer znao je što smo, znao je što je to božansko milosrđe.